care cu golf. Pa vam se. Pa hvala vam svima što ste se u ovakvom broju odazvali. Hvala ljudima, medijima, svim našim prijateljima. Ne znam šta reći, evo, sad je stvarno, nadam se, dosta ovog cirkusa. Idemo u neke nove bitke i evo, vidite, tu je, spremna je za dalje i idemo mi svoje odraditi, a vi se vraćate svome. Hvala vam lijepa, ljudi. Odletjela je tako mala Mila s roditeljima prema izlječenju. Obitelj će baš kao i u Hrvatskoj imati veliku pomoć tamošnjih ljudi koji su već ponudili besplatan smještaj. On je predsjednik udruge Hrvata u Filadelfiji. Oni će ga i dočekati tamo i pobrinuti se o smještaju. Tamo je izuzetno velik odjek. Ja mislim da su imali jedno 20 ponuda za smještaj. Za Milino liječenje prikupljena je do sad rekordna svota u jednoj humanitarnoj akciji. Brojka se zaustavila na 35 milijuna, no uplate i dalje stižu. Plan liječenja i račun od 2,3 milijuna kuna stigao je kasno sinoć. Po planu liječenja Mila će primiti 2 kemoterapije i transplantaciju. Ako metoda ne bude uspješna, američka će bolnica o svom trošku prebaciti djevojčicu u neki drugi centar koji može pružiti metode s kojima može doći do izlječenja.